Ti znaš da je ovo čudo da ja dolazim još drugi put. Ja sam odrasla bez koncepta vjere i bilo čega. Kako uvela u sve ovo? Propitivanje. I sad prošli put smo radili, slušali smo predavanje, manifestiranju. Mene zanima, ja sad idem zaista u nisku frekvenciju nakon ovoga, stvarno mi je neugodno, ali me muči već 2 tjedna. Kad smo izašli, ja kažem, slušaj, mene se stvarno zanima ta forma manifestiranja, što manifestiraju osrednji i loši kada su uspješni u ovom društvu u kojem mi živimo? Jer konkretno svi radimo u nekim strukama gdje smatramo da neko ko zna manje od nas, da je manje vrijedan, mislim ima puno ono šarlatana ili oni koji su naučili riječ u nekim seminarima pa onda se razbacuju sa pompoznim riječima, ono wow, znam englesku terminologiju i napreduju. Ja imam svoju firmu, znači ne pričam ono direktno, ali se susrećem na sastancima sa svakakvim ljudima i sad taj koncept manifestiranja. Shvatila sam da ga imam i radim ono što volim, strasna sam oko toga, ali u isto vrijeme radim u struci gdje ne ovisi ništa o meni. Znači, moj uspjeh ovisi o nekima koji na nekim funkcijama nešto odlučuju i onda tu su razne neke kombinacije, igre, igrice i smatram da ljudi koji rade, ne zaslužuju da rade to što rade, rade loše. Sad mene zanima. Što oni, i onda se dođe poziv za ovu drugu i kaže, svi znamo one ljude kojima se stvari lako događaju. Šta oni manifestiraju? Da li ja sam u nekoj niskoj frekvenciji ili imam neku nisku emociju? Čak sam prije 2 dana razmišljala i sam ja možda ljubomorna. Ili je ovo nepravda? Šta je to što mene muči? I šta oni u biti manifestiraju kad im se stvari događaju, ali ono bez pameti? Ono, zaista, ono, stranka, neću ulaziti, ono, je li to stranački neki, svi mi imamo takve u okruženju, onaj koga nema, blago nje. Dobro, ali da li su sretni? Ne znam ih baš na toj razini da se znam jesu sretni. Dobro, ja znači nisu. Znači, generalno imaš 2 pristupa životu. Jedan je kroz ego. I gdje si ti najpametniji i treba pobijedit, treba sve druge zatući to. I kruna vibracija iz područja ega je ponos. To je najviša vibracija iz ego područja. I to je u našem društvu stimulirano kao vrhunac. Kad ti imaš uspjeh, kad si ti velik, kad ti se svi dive, onda si ti ponosan. Međutim, ponos ima jedan problem, a to je da je jako nestabilan. Zato što ako si ti u vibraciji ponosa, ti si stalno pod stresom. Ti stalno moraš braniti tu svoju poziciju. Stalno moraš nešto dokazivati. Jer ako sam ja velika faca i imam niz velikih pobjeda iza sebe, ali sad nešto ne ispadne po mom. Onda sam kriv. Onda je to sram. A onda se više ne mogu ni družiti sa ljudima kojima sam se družio jučer, koji su još uvijek u razini ponosa. A tako? Zato što mi smo jučer igrali golf i smijali smo se kako su svi drugi kreteni. Ali sad je meni propala firma ili sam dobio otkaz ili je moj projekt jednostavno nije naišao na odgovarač i to je sad problem i sad sam ja u sramu i krivnji, znači to je problem ponosa. Naše društvo je dizajnirano oko ega i sve ove, odnosno većina niskih vibracija se stimulira. Krivnja je fantastična za upravljanje s ljudima. I krivnju siju vam kroz sve časopise, magazine. Niste dovoljno dobar roditelj. Niste dovoljno lijepi. Niste dovoljno mladi. Niste dovoljno dobri na poslu. Niste dovoljno uspješni. Ne razumijete dovoljno ovo, ne razumijete dovoljno ono. Stalno ti furao neku krivnju. Stalno nešto. E onda ono, da bi bio bolji, moraš više vremena provoditi svoj obitelj i više vremena provoditi svoj na poslu. Uspusti stručno usavršavati. Osim kad? Koliko paralelnih života moram imati? E, jednako tako, želja za napredovanjem, želja prodaje proizvode, želja gura naše gospodarstvo. Znate, ono, jer mi smo uzeli smo tu mjeru GDP-a kao mjeru uspješnosti, drugim riječima, to je mjera koliko je novaca potrošeno. To nema veze ni sa srećom, ni sa kvalitetom tih proizvoda. Samo koliko je ukupno novaca potrošeno. Što je više novaca potrošeno, po mogućnosti 5% više nego lani, to je gospodarstvo uspješnije. Ma samo malo. Ja mislim da bi svijet bio bolji da je hrana besplatna. To bi drastično smanjilo BDP. Po toj logici, to bi društvo bilo neuspješno.
S druge strane, najbolji način da povećate BDP je da otrujete zrak i da onda prodajete ljudima maske s kisikom. To bi drastično povećalo BDP. I bi sad svi morali kupovati kisiko, jučer nismo trebali kupovati. Dakle, naše društvo nije baš pravo mjerilo toga. E, međutim, ovi koji se zateknu tim nižim vibracijama, natjecanja, se svjesno ograničavaju zato što suradnja je loša. Ja moram biti najveća faca, ne nas dvoje. Ako smo nas dvoje, onda ja moram biti prvo potpisani. E, i u tom zapravo taj koncept polazka iz prvo ja, onda svi ostali, koji vodi do niskih vibracija, koji vodi do ponosa, do ljutnje, do krivnje, do srama, je dugoročno neefikasan. Zato što ti zapravo odbijaš sve oko sebe i koristiš ljude doslovno kao alat. Znači, zaposliš ljude i pokušaš ih platiti što je moguće manje. Jer najbolji alat je onaj koji radi za najmanje para. Jer ne trebate meni njegova kreativnost. Ne treba samo da on drži kameru. Ali je li baš tako? Mislim, ako ste gledali neki dobar film pa ste obratili pažnju, osjeti se razlika između dobrog majstora rasvijete i lošeg majstora rasvijete. Onaj kojeg si platio najmanje što možeš, koji će ti okrenuti, prvo će ti otići čim bude mogo, i čim dobije bolju ponudu, za 100 kuna više će otići, pa ti imaš troškove, pa moraš tražiti novog čovjeka, pa snimanje stoji, blablabla, sve to skupa što se događa. To je, izgleda efikasno, ali nije. Puno je efikasniji koncept suradnje, koji privlači ljude tebi. I to ne suradnje koju ćeš ti forsirati, nego suradnje koja se događa spontano iz zadovoljstva. Ona, ako ćete mi nešto pomoći, ajde, molim vas, neka vam to bude strast. Jer inače, šta god da ja tebi platio, tebi je malo, a meni je puno, a šta god da ti napravio, ti si potrošio previše vremena, a meni nije dovoljno dobro. Ako nam je to svima strast, ako radimo najbolje što možemo, na kraju zaradimo svi skupa više. I cijelo trenje nestaje jer nema tog mikromenadžmenta. E, nama treba sad, dakle, zato je Muđi rekao, nemoj podsjećati svijet da je bolestan i okrutan, podsjećaj ga, napravi nešto iz strasti. I onda ćete svi pogledati čudno, onda napraviš to još jednom, onda to napraviš još jednom i onda ti se neko od tvojih polaznika javi i kaže, čuj, ja sam grafički dizajner, ja sam primijetio da ti nemaš flyer, hoćeš da ti ja napravim, meni ti to nije problem. Ti flyeri će biti puno bolji nego da si otišao, platio, tiskao. I onda, sad vas je dvoje. I taj drugi koji jednako tako učestvuje u projektu će dovesti svoje dvije prijateljice. I onda vas je troje. Onda će neko napraviti web. Onda će neko naći bolju dvoranu. Dobit ćete dvoranu kakve nema na tržištu. Svaćate tu ideju. Radeći u zajedničkom, dakle, to nije interes, da čak nije ni strast, nego vi ste zajednički prepoznali, zajednički svrhu, viziju, misiju, idete zajedno prema nekom cilju. I ako bilo ko od vas u nekom trenutku kaže, gle, ovo je bilo super zadnjih 5 godina, ali mene sad srce vuče negdje drugdje, puno hvala na svemu. E, taj koncept suradnje je malo u našem društvu slab. I zato treba početi. Počnete tako što ako držite predavanje, snimite ih i date ih džaba. To nema nikakvog smisla. Naš poslovni model ovdje u manifestiranju obilja je potpuno besmislen. Pa opet, imamo bolju dizajnericu nego što je možemo platiti. Imamo boljeg webmastera nego što ga možemo platiti. To se ne događa ako se mi natječemo. I ovo je jednostavno efikasnije. I ne možeš nikoga u to uvjeriti. Nije uopće ideja da mi rušimo stari sustav. Jer kad ideš rušiti stari sustav, pristupaš mu iz njegove vibracije i oni se znaju s time nositi. Idite prosvjedovati na Markov trg i oni znaju šta će s vama. Za čas i isprovocirat će vas. I završit ćete negdje u dan. Ali, ako postupate na način koji je u skladu sa zakonom, koji promovira neke vrijednosti, koji potiče suradnju, onda
to što se tamo događa uopće nije važno. Jer ako se tamo dogodi nešto što nas upropaštava, ja sam apsolutno uvjeren da će nam pristupiti odvjetnik kojeg ne možemo platiti i reći: čujem da vi više ne možete ništa objaviti na YouTube-u jer su oni donijeli neki zakon. E, ali ja ti znam trik. Onda će ja reći: koji je trik? Ma to ću ti ja riješiti. I onda dvije godine kasnije shvatiš da drugima to naplati 20.000 eura. Dakle, hoću vam reći, treba samo imati malo vjere. Vjere kao povjerenja, ne vjere kao religije. Povjerenja. I ta kuglica suradnje, to vam je ko lavina. Znači, zakotrljate kuglicu sa vrha, snježnu kuglicu sa vrha planine. I onda se ona kotrlja. I ona skuplja na sebe, jer pozitivne energije integriraju, privlače, surađuju. Negativne energije, te ponos, ja sam bolji, ti si loši i sad ti meni dati, ja ću tebe platiti malo, segregiraju. Znači, svak protiv svakog. Što mislite, šta je bolje? Evo jedan sam primjer. Nas ima sad ovdje 70 u ovoj prostoriji. Recimo da moramo napraviti stand-up komediju. Da, nije bitno. 10 minuta moramo napraviti stand-up komediju. Hoće li to biti bolje? Ako se podijelimo u 10 grupa po 7, pa se onda takmičimo i onda pobjednika pošaljemo na... Ili ako nas 70 sjedne i napravi jedan set. Biće puno bolje ako nas 70. I onda će ovaj uskočiti, ovaj zna nešto nacrtati, ovaj će napraviti stage, ovaj će mi izdizajnirati odjelce, ovaj će mi napraviti feder da kad ja izvučem nešto iz džepa da to napravi. To sve meni ne je palo na pamet. Integriraš tuđa iskustva, integriraš tuđe talente, integriraš tuđe... I promjena se ne radi tako što si ideš bori protiv starog, nego tako što ulažeš svoju energiju u novu. I ono, ti radiš to što radiš i radiš to jako dobro. I sad imaš primjedbu da ljudi za koje to radiš nisu na tvojoj vibraciji. Odlično. Možeš li isto to raditi za ljude koji jesu? Jer slijedi svoju strast uključuje sve elemente. Znači, ne samo šta radiš, nego i kada to radiš, i s kime to radiš, i na koji način to radiš, i u kojem tempu to radiš. I kad se sve ti elementi sklope, onda ti se problemi rješavaju po putu da ti nisi ni svjestan da su uopće postojali. Tako da, ono, ako je ta tranzicija, vrlo često je ta tranzicija iz radim to za ljude koje ne volim, u radim to za ljude koje volim, teško je izvesti naglo. Sad ću ja dati otkaz ovima. Samo uložiš dio svoje energije u ovo što želiš. Znači, umjesto da 12 sati dnevno radiš ovo, radiš 10 sati dnevno, a 2 sata ovo. I onda nekako ovo počne bujat i u jednom trenutku nabuja sasvim dovoljno da ovo više nije važno. I tako napraviš tranziciju. Tako da, nemoj gledat ono što ne želiš. Gledaj ono što želiš i ulažeš svoju energiju u ono što želiš, najbolje što možeš, koliko god možeš, u skladu sa svojim uvjerenjima. Ako tvoje uvjerenje kaže, ja u ovoj situaciji sad od toga ja ne bi mogla živjeti, fajn, idemo polako. 90% njima, 10%. Za 6 mjeseci bit će 75-25. Pa će biti 50-50 i u onom trenutku ćeš reći, znate šta, vi se meni još uvijek isplatite, ali ne mogu vas gledati. I ne posvađaš se s njima, nego zahvališ na svemu. Baš je bilo prekrasno sve i puno sam od vas naučila. I u sebi napraviš smješak, a oni kažu, je, mi imamo velike stručnjake, naravno da se od nas naučite. I kažeš, ne to, ali nema veze. Puno sam od vas naučila. Ima smisla, hvala. Eto, hvala vam lijepa. Pa se vidimo na sljedećem.